Koprivnica, to su klubovi koji su prijavili hodačice, koja je upravo krenula utrka na 7,5 krugova, do cilja još 7 krugova, to su nam godišta 2008, 2010, mlađe kadetkinje i 2011. Čini se da će morat ponoviti start, evo, metara. Iva Matić ovdje, još suci govore koliko krugova, Tija Požgaj također, a Linda Nulić je u posljednjih 400 metara, da vidimo sada. Čini se da će ostati onaj njen rekord 14.56, s obzirom da je sada 13.55, trebala bi za 60 sekundi prehodati posljednjih 400 metara da sruši svoj vlastni rekord, tako da će biti sporiji rezultat, ali ovo je utrka na bodove, dakle prvo mjesto odnosi 12 bodova, drugo 11, treće 10, disciplina se boduje samo za kup, ne za ekipno. I sada svaka od djevojaka koja čuje zvono, znači da je u posljednjem krugu, sada će zvoniti za Martu Urušev. Evo, oznaka za posljednji krug, Marta Rušev, Mlado Zagreb. Stiže tamo sada uskoro i Lucija Saračević, ovo su sve djevojke kojima suci govore još koliko ima krugova, s obzirom da su ide rundane zaobiđene za 400 metara od vodeće Linde Nujića, neke je prestigla i Marta Rušev, dolazi nam Lucija Saračević. Prije nje će članica Agrama saznat koliko još ima krugova. Evo, suci govore krugove, a sada će u posljednjih 400 metara ući Lucija Saračević, koja drži treće mjesto, trenutno 10 bodova za Mladost i ono 11, 20 i 1 neslužbeno bod. Sada ima Mladost, Nulić ima 12 bodova, ali ostale hodačice Agrama također će skupljati bodove, tako da će biti zanimljivo vidjeti može li pet hodačica Agrama skupiti više bodova, tri hodačice Mladosti, sve ovisi o plasmanu, tako da je ovo zanimljiv format natjecanja. I do samog kraja vidimo da je nakon prvog dana pola boda samo razlika za treće i četvrto mjesto između klubova. Pola boda, dakle, negdje se dijele bodovi na visu, na skokovima, obično na visu se podijele ti bodovi, tako da su i po pola boda razlike. Linda Nulić ulazi u cilj, jedan pljesak, bit će to jedna rutinska utrka, pobjeda nešto iznad 16 minuta. Linda Nulić prva, 12 bodova za Agram, 16.02.99 je službeno vrijeme. Evo, još jedno zvono, svaka djevojaka koja čuje zvono je u posljednjih 400 metara, a čini se da nam dolazi drugo plasirana Marta Rušev sa brojem 444. Četiri. 16.03.02 je službeno vrijeme, Rušev u cilju. I da vidimo tamo žuti dres. 150 metara još do cilja za Luciju Saračević, 200 metara za Miju Prevendar i 200 metara za Franku Barun, dvije mlađe kadetkinje, četvrto i peto mjesto. Ide Lucija Saračević u posljednjih 100 metara, a ovo su oznake za Franka Mileković, posljednji krug. Pljesak za Luciju Saračević, mlađu kadetkinju Mladosti iz Zagreba, 2010. godište, ona će ući u čin kao treće plasirana. A tamo još sada Prevendar i Barun, to je pozicija broj 4 i 5, u cilju je Lucija Saračević, treće mjesto za Mladost. Mija Prevendar ulazi kao treća, jedna hodačica koja ima dobro podačku tehniku, vidjeli smo kako to ide Linda Nulić, sada uskoro ćemo vidjeti rezultate, dolazi još jedna mlada kadetkinja,
Barun, evo rezultate, Saračević treća. Ovo nam dolazi sada predstavnica Zagreba, Iva Matić, 2009. godište, ispod nje su još i 4-4-3, Ema Rušev. Pa 5-5-4, tu je Marija Lončar, 2008. i Iva Matić. Lončar i Matić, evo, bit će tu negdje. Lončar ima još jedan krug, Matić u cilju, a dolazi Dina Bulić, prva utrka za podačicu Dino Mazineca. Dolazi Tija Požgaj, jedina predstavnica Koprivnice, ona je 2011. prva godina, mlađa kadetkinja, kao i Prevendar i Barun, koji su već došli do cilja. Nija Prevendar ispod 18 minuta, 17.57. Ide i Franka Mileković za Dinamo Zrinjevac. A iza nje je sa brojem 139 Amina Avdagić, Agram. .72 i 158 su Nikol Mujić i 172 Maša Zagorac. Zagorac i Nikol Mujić, i evo još jedna predstavnica Agrama Adagić završava. Rezultati su na semaforu. Ništa. Rekao sam da sad mogao da su...